I prosim ljudi, danas ću vam samo reći neke vijesti za koje ću nešto će se desiti vjerojatno za 70 ili 80 nešto dana. Pa sad idemo prvo na intro pa ću vam sve to reći. Znači, samo još ću vam reći koga da podsjetite i pozdrave. Znači, i ako hoćete dobiti pozdrav po mojim videima, sve što trebate uraditi je subscribe se, kliknuti ono zvonce, znači kliknuti ono zvonce i dole napisat i ovdje dole napisat hashtag red i ja ću otići dolje i reći pozdrav. Znači pročitat ću vam ime i reći pozdrav. To je sve što trebate uraditi da dobite pozdrav u mojem videu. Vijesti ću još malo, ali prvo veliki pozdrav za Mikrogamera, veliki pozdrav za Grgi JT, ili kako se zove uvijek u videu, Lara. Eto. Idite isto kod nje pa se subscribe-ite i isto zvonce, znači to vam ovako izgleda. Subscribe i zvonce. Tako. I isto tako kod Mikrogamera. Tako da, sad vijesti. U te vijesti, kako se zove, ja ću raditi, ja ću za 80 i nešto dana napraviti, moći ću uraditi, znači staviti drugo ime. Tako da, ime ću moći staviti drugo i da, znači moći ću doslovno ime staviti drugo i napišite mi isto dole u komentarima da li hoćete da vas surprisem, znači iznenadim i samo da stavim ime kad mogu, ili da, kako se zove, ili da vam kažem u sljedećem videu kako će se zvati kanal. Da je tad hashtag red će se promijeniti u hashtag to ime. Tako da. To je bilo to sve za ovaj video. Ćao.